Na cvjetnicu ili nedjelju muke gospodnje tradicionalno se održava blagoslov maslinovih grančica, dok su opatijski kukali organizirali prvu morsku proslavu blagdana. Obilježen je svjetski dan Parkinsonove bolesti na riječkom Lukobranu. Udruga Parkinson i mi ove se godine okupila pod motom Opet mogu sve. Bogatim programom za sve uzraste završen opatijski festival Kamelija. Sutra će prevladavati sunčano, unutrašnjosti sredinom dana i poslije podne povremeno s umjerenom naoblakom. Svjetnica ili nedjelja muke gospodnje, kršćanski je blagdan i slavi se nedjelju prije Uskrsa. U crkvi Uznesenja tradicionalno je održan blagoslov maslinovih grančica. S današnjim danom započinje veliki sveti tjedan, kad se spominjem onih najvažnijih događaja s Isusom Kristom, njegove muke, smrti, ali prije toga njegove oporuke koju dao crkvi, Euharistije. I meni kao svećeniku drago je da ljudi rado nose maslinove grančice blagoslovljene i to je dobro. Ali trebamo ići dalje od toga. Broj ljudi koji se danas pojavio na misi još je jedan znak da se uz popuštanje mjera stvari polako počinju vraćati u normalu. Ovo nije još kao što je bilo prije korone, ali vidim jedno oduševljenje kod ljudi i ono što smo ovih dana čuli kako su popustile mjere, mi kao vjernici zahvaljujemo Bogu što se to doista dogodilo i što je mnoge doista i sačuvao od te bolesti, a molimo i za one koji su stradali i u koroni. Uskrs je najveći kršćanski blagdan, a slavi se 40 dana od pepelnice. Opatijski kukali na svoj su poseban način obilježili cvjetnicu. To je ipak manifestacija nekakvog mira, prijateljstva, dobrote i tako dalje. U tom smislu smo pozvali i velečasnog Belanića iz Voloskog da blagoslovi tu našu manifestaciju. Iako je sunčan dan, temperatura mora je bila ne svima ugodnih 12 stupnjeva Celzijevih. Voda je neki put hladnija, neki put još hladnija, a bili smo i u drugim krajima Hrvatske. U Dunavu smo se kupali prije pola godine. Odličan je osjećaj ući u hladnu vodu pa onda osjećati kako se probudi svaki dio tijela. Opatijski kukali kroz cijelu zimu odoljevaju niskim temperaturama, te svake nedjelje sa svojim članovima održavaju kondiciju. Najniže bude do 9.10 ovdje u Opatiji, a bili smo mi ove godine i na jezeru Baja na 4.5 stupnja, bili smo u Vukovaru na 6 stupnjeva, ali to nama ne smeta. Radovan Šmer ovim je povodom naslikao dvije slike za kukale, a njihova kuma tradicionalno je posvetila pjesmu kupanju. Moji kukali su se domislili da bi vizavi portića na Slatine, na banje, feštu stvorili. Feštu kad je s vazmom povezana, pa na uličnicu da se prinesu ulike, ke bi velečasni blagoslovil. A svaki kukal bi par grančic v rukah nosil. Da nas smo si ovde, uličnica je. Z molitvom va sebe tiho stojimo i Bogu se molimo. Obilježen je svjetski dan Parkinsonove bolesti na riječkom Lukobranu. Udruga Parkinson i mi ove se godine okupila pod motom Opet mogu sve. Udruga je osnovana na nivou Hrvatske, ja mislim negdje 2008. A mi smo u Rijeci osnovali 2017. I do tada smo svake godine obilježavali dan Parkinsonove bolesti, koji je inače 11. travnja. Ali onda radi korone dvije godine zadnje nismo. Cilj ovogodišnjeg obilježavanja je podignuti razinu svijesti šire javnosti o ovoj progresivnoj neurološkoj bolesti. Udruga promovira aktivan život jer ljudi sa Parkinsonom bolesti su usporeni, imaju teško započinjanje kretnje, imaju tremor, zakočenost, teško hodaju sitno i padaju i slično. S ovim danom u stvari pokušavam pokazati da ping-pongom, plesom, hodanjem, aktivnom jedni za druge da smo tu, da u stvari ih izvučemo iz tih njihovih skučenih situacija, odnosno straha tog njihovog od bolesti, od korone i pogoršanja. Stolnoteniski klub osoba sa invaliditetom iz Rijeke također potiče oboljele da im se pridruže, te da kroz sport i rekreaciju ublaže boli pojačaju kretnje tijela.
Radimo u dvorani Zamet, svakodnevno imamo treninge za osobe sa invaliditetom, sa poteškoćama u razvoju i suradnja sa udrugom Parkins. Nam je tako da smo već petu sezonu, znači na njihovom danu. Dokazano je da stolni tenis pomaže u njihovoj bolesti, tako da tu smo, otvorena su im naša vrata, njihovi članovi su dobrodošli i nadamo se budućoj suradnji. U Hrvatskoj od Parkinsa danas boluje više od 15.000 građana kojima je cilj omogućiti što kvalitetniji život. Teško je živjeti, ali čovjek ako se rasporedi lijepo sebi kaže da to je sad tako, idemo drugi način života. Sve se preokrenulo pa polako poredate i onda lakše čovjek to podnese. Borim se, to vam moram reći. To znači da držim se reda, radi uzime lijekove konstantno i puno stvari sam se odrekao koje kad sam bio mlad kao vi sada sam isto bio u životu. Svjetski dan Parkinsonove bolesti slavi se na rođendan engleskog liječnika Jamesa Parkinsona koji je prvi opisao tu bolest. Sunčana nedjelja privukla je brojne posjetitelje na zadnji dan 14. festivala Kamelije u Opatiji. Mi smo ga planirali i prošle godine, ali nije išlo zbog COVID-a, ali evo ove godine smo baš onako navalili i nadamo se da će to lijepo odjeknuti. Jako je puno posjetitelja, što nam je drago, i cvjetovi su prekrasni upravo u ovo vrijeme. U umjetničkom paviljonu Juraj Šporer sadržaja za posjetitelje nije nedostajalo. Ukrasi i razne delicije, sve rađene na temu opatijske kamelije, plijenile su pažnju prolaznicima. Radim torte sa kamelijom, tu unutra je list Camellia sinensis, ona izgleda ovako. Inače je list, a i latice kamelije su antioksidativne, djeluju antiupalno, antikancerogeno, tako da sam ih ja počela stavljati u prehrambene svrhe u te moje slastice. Moja asortiman su ovi unikatni medaljoni. Ovo su od cvijeća kamelije koje je prigodno za ovu situaciju. Znači imam kamelije i imam 4 opatijska cvijeta koja su kamelija, visterija, magnolija i melija i onda pojedinačno. Osim autorskih fotografija, dječjih likovnih radova, snimanih grmova kamelija, glavna atrakcija su živi cvjetovi koje je ocjenjivala publika. Cvjetova ima 70-ak na izložbi, a to su uglavnom od naših članova. Ne samo iz Opatije, nego iz Lovrana, iz Rijeke, Matulja i Kostrene. Mališani iz dječjeg vrtića Opatija sudjelovali su u šetnji naziva Mali cvjetni korzo Lungomare. Nas su na ovu suradnju pozvali članovi udruge ljubitelja kamelije Opatija, na čemu zaista im puno, puno hvala. Prije svega zato što smo se imali prilike uključiti i izložbom dječjih likovnih radova. Nakon zabavne i edukativne šetnje kroz Opatijski park, male kamelije i vrtlari uveselili su publiku svojim nastupom. Vivien Galeta, Temarin i Goranka Tuhtan zabavili su publiku arijama iz poznatih opernih komada poput Jalte Jalte i Carmen. Novinarka Večernjeg lista u mirovini Nevenka Koščić izdala je svoju prvu knjigu. Nakon tisuće i tisuće napisanih članaka u 35 godina rada, a koji su u novinama, kako kaže, živjeli tek jedan dan, odlučila napisati djelo koje će ostati trajno. Imala sam ga u glavi, ali bila je jedna okolnost, mislim, koja se referira na moj rad u novinarstvu. Nisam mogla početi pisati tekst ako nisam ga opremila prvo. Naslov, nadnaslov, podnaslov i tako dalje. Ja dugo nisam naslov mogla smisliti tom romanu. Kostur sam imala, šta će biti. I onda mi je odjednom pala ta dogma vjerska, 7 smrtnih grijeha. Samo što sam ja prilagodila, pa je to kod mene 7 sretnih ili 7 sjetnih. Ne srijetnih, kako čitaju, nego to je igra riječi. To je premetaljka sretnih ili sjetnih, ovisi kako
se osjeća glavni ženski lik. Jedan put su sretni grijesi, drugi put su sjetni grijesi. Roman je, kaže, napisala u roku 2 mjeseca, a potom krenula u potragu za izdavačem. Onda sam počela surfat po internetu gdje su izdavači. Zaprepastila sam se da Rijeka praktički nema više izdavača. Pa sam išla dalje surfati gdje ima. Onda sam naišla na jednu stranicu gdje je pisalo, napisali ste knjigu, a ne znate kako ju objaviti. To je bio Splitski redak. I povezala sam se s njima i poslala sam im taj tekst. Oni su ga objavili. Evo, knjiga je tu. Iako je roman pisan u vrijeme korone, on bi nastao i da je nije bilo, kaže naša sugovornica. Roman je pisan za sve generacije, svatko će u njemu pronaći nešto za sebe. Roman jest da ima jedan naglasak, i to su naglasili, to je ljubavni roman. To nije čisti ljubavni roman, jer ja nisam htjela da taj roman bude jedan sladunjava priča o nekakvoj ljubavi. Taj roman ima u sebi utkano i mnoge događaje i političke i društvene iz bivše države i sadašnje države. Pa i obiteljske događaje, obiteljske odnose u kojima su živjela ta dva glavna lika. Prva promocija knjige Nevenke Koščić održana je u gradskoj knjižnici, sljedeće u njezinoj rodnoj Novskoj, a udruga penzionera obećala joj je promociju na plaži. I kako to obično biva, najteže je napisati prvo djelo. Nakon prvog ide sve puno lakše. Tako je otkriva nam autorica, iduće već u pripremi, riječ je o zbirci pripovjedaka. U Primorsko-goranskoj županiji 66 novoboljelih, a 192 osobe su ozdravile. Tako se broj aktivnih slučajeva smanjio na 1876. Prema podacima KBC-a, ukupan broj hospitaliziranih pacijenata iznosi 53. Na respiratoru se nalazi jedna osoba. Tijekom jučerašnjih dana u KBC-u Rijeka su, nažalost, preminule 2 cijepljene osobe od COVID-19 bolesti, po jedna s prebivalištem u Primorsko-goranskoj i Istarskoj županiji. U Rovinju je u tijeku rekonstrukcija ribarnice koja se nalazi u neposrednoj blizini gradske tržnice. Riječ je o projektu koji je najvećim dijelom financiran europskim sredstvima i koji osim radova u samom objektu podrazumijeva i nabavu nove opreme. Za provedbu projekta zadužena je gradska tvrtka Komunalni servis. Znači, rekonstrukcija partera, ugradnja vodenih rešetki kako bi kupcima manje bila skliska podloga. Zatim ćemo opremiti prostor sa kompletno novim vagama, sa novim slavinama, sa sterilizatorima za noževe, klima uređajima, kompletno će se promijeniti vanjska stolarija, znači prozori i vrata. Zatim ćemo ugraditi nove zračne zavjese kako bi uspjeli temperaturu u prostoru zadržati nižu, pogotovo u ljetnim mjesecima. I dobit ćemo novi zamrzivač za ribu i novi ledomat, te novi visokotlačeni perač koji će omogućiti još bolje održavanje čistoće naše gradske ribarnice. Kao što smo već rekli, obnova rovinjske ribarnice financirana je najvećim dijelom europskim sredstvima. Točnije, projekt je vrijedan 520.000 kuna, od čega su 85% europska sredstva, a preostalih 15% su sredstva državnog proračuna. Krajem 2020. godine započeli smo sa projektom obnove ribarnice u okviru potpore mjera ulaganja u malu infrastrukturu u području ribarstva i akvakulture. Pripremili smo komplet dokumentaciju, izgotovili sam projekat, predali ministarstvu na odobrenje i 4. lipnja 2021. dobili smo i zeleno svjetlo od ministarstva, što je u biti dosta dobro. Projekt, uključujući nabavu nove opreme za ribarnicu, trebao bi biti okončan do rujna ove godine.